Gospodine Svetina, čestitke na novoj poziciji. Dolazite sa pozicije predsjednika Zagrebačkog nogometnog saveza i čuli smo opet je jedna od središnjih tema infrastruktura i jedna od središnjih pitanja izgradnja stadiona u gradu Zagrebu. Mislite li da ćete na ovoj snažnijoj poziciji moći napraviti nešto više što bi išlo u korist gradu Zagrebu i na kraju krajeva Hrvatskom nogometnom savezu i reprezentaciji? Dobro, ja sam siguran da svi mi danas koji smo bili tu na skupštini bi vrlo rado i odmah krenuli u to. Ali dakle, tu trebamo uzeti u obzir sve dionike, a ključni dionik u cijeloj toj priči je pa grad Zagreb. Dakle, pričati o stadionu u gradu Zagrebu bez grada Zagreba mislim da je u najmanju ruku neozbiljno. Ono što mi možemo napraviti, što ćemo sigurno napraviti, to je da sjednemo. Sjednemo sa gradom Zagrebom, da vidimo kakve su mogućnosti grada Zagreba. Znamo gdje stadion treba biti, gdje bi on trebao postojati, to je dakle Maksimirski stadion, pa tako da onda krenemo zajedno Dinamo, Savez, grad, da se krene konačno u novi, normalan, lijepi, uljuđeni nogometni stadion koji zaslužuje i grad Zagreb, a i Dinamo. Gospodin Kustić je na poziciji ovoj prvog operativca nametnuo vrlo jaki tempo. Neće vam biti lako pratiti ono što je radio u ovih posljednjih nekoliko godina. Dobro, toga se ja ne bojim, tako da pače. To je izazov koji sam vrlo rado prihvatio. Ima li nekih konkretnih stvari koje ste dogovarali, koji će biti prvi koraci? Pa mislim, nema tu prvi korak. Nogomet je, on ne stoji. Nogomet, svjedoci smo da je počela prva HNL, za dva, tri tjedan počinje druga liga, počinje nam treći stupanj natjecanja, kreću futsal, žene. Dakle, nogomet permanentno ovoga se odvija i on je 365 dana u godini. Prema tome, tu nema nekih prvih koraka. Jednostavno treba nastaviti ovdje gdje se krenulo, treba pojačati neke stvari, treba pojačati možda organizaciju unutar samoga saveza, početi puno više komunicirati, intenzivirati razgovore vezano za zakonsku regulativu, jer mislim da je to ono ključ gdje treba iznaći sredstva zajedno sa, u razgovorima prije svega dakle sa državom, sredstva koje će omogućiti sustavno financiranje nogometa. Ne samo nogometa, nego cijelog klubskog sporta, jer mislim da je tu početak i kraj onih problema koje trenutno postoje, a to je dakle da naši klubovi, ako tu da se niko ne naljuti, maknemo Dinamo, teško mogu biti konkurentni na europskoj razini, a to je cilj. Dakle, da se osnaži, da se osnaže financije, da financije postaju stabilne i da onda jednostavno to bude neki fokus kojim ćemo djelovati u nekom budućem razdoblju. Puno vam hvala, želim vam puno uspjeha. Hvala vama i vašim gledateljima.